U slavlje Uskrsa krećemo s novim izračunom za uskrsnu potrošačku košaricu. Najmanje 500 kuna potrebno je za tradicionalni uskrsni stol. Inače, posljednji izračun mjesečne potrošačke košarice vidjeli smo u kolovozu 2011. i tada je iznosila oko 6700 kuna. Od tada do danas poskupilo je mnogo toga. Stigao je i novi izračun potrošačke košarice koji je dvostruko manji od prošlogodišnjeg. Stoga se pitamo tko je pogriješio. 3700 kuna. Toliko je prema izračunu agencije Stratego PR dostatno za potrošačku košaricu tročlane obitelji u Zagrebu. Od toga, tvrdi autor studije, na hranu odlazi 1700 kuna. 350 kuna dovoljno je pak za režije za stan od 50 četvornih metara. Građani misle drukčije. Ja sam sama i ne trošim puno i ne gledam košaricu kolika mi je. Režije su mi velike s obzirom na moja penziona primanja. Režije su mi oko 700 kuna, a mirovina mi je 2400. Ja sam penzionera, muž je na burzi, onda znate kolike su nam mogućnosti za košaricu. Na režije 1500, a 1800 mirovina. Pa 1200 do 1500 kuna najmanje. S tim da puno šparamo. U režije za potrošačku košaricu stručnjaci nisu uračunali troškove za struju, plin pa ni telefon. S time trošak naravno prilično raste. Što se hrane tiče, voće i povrće stajalo bi 293 kune na mjesec, s tim što su u potrošačku košaricu uzeli samo 7 vrsta voća i povrća. Količina koju su autori predvidjeli kao nužnu za jednomjesečnu prehranu ne zna se. Tek su na naš dodatni upit odgovorili kako su se oslanjali na normative jelovnika. Tako smo doznali da je uračunano samo najjeftinije meso, vrsta sira nepoznata je, šunka također. Prema njihovim izračunima trošlano je obitelji za hranu dostatno oko 1700 kuna na mjesec. Građani se s time ne bi složili. Prestrašno. Prestrašno, to ne mrete izračunati. To je relativno malo. Do 1000 kuna nije više. Pa na hranu ide najviše, dušo. Najviše. Pa čak i nije skoro ni dosta. A premda sve doma spremam i sve iskorištavam se. Ne znam kaj bi vam rekla, malo mi dodaje kćerka. Tako da sa 2000 prođem na hranu, kad se hrane tiče i ono lijekovi i to, ali strašno racionalno. S obzirom na to da je za hranu, higijenu, režije, tržnicu, prijevoz prema Stratego PR-u dovoljno 3700 kuna u Zagrebu, u potrošačkoj košarici našlo se mjesta i za kulturu. 300 kuna na mjesec za knjige, kazalište, kino. To već godinama ništa. Ma kaki. Ljubavi, pa ja sam to već zaboravila odavno od kad sam u mirovinu otišla. Inače, sindikalna košarica za kolovoz prošle godine za troškove četveročlane obitelji predviđala je gotovo 6700 kuna na mjesec, a i to je, upozoravali su ekonomisti, bio nerealan iznos, manje od onoga koliko je zaista bilo potrebno. Ipak nikakva matematička računica na papiru građanima ne može uljepšati njihovu stvarnost. S nama u studiju je Krešimir Sever, predsjednik NHS-a. Dobar dan. Dobrodošli. Gledateljicama i gledateljima. Gospodine Sever, evo, uz košaricu od 3700 i možda prosječnu plaću od nekih 6700 kuna, zapravo možemo reći da onda živimo iznad prosječno. Da, po toj košarici bi ispalo da živimo bolje nego što žive mnogi građani zapadnih zemalja, no nažalost nije tako. Mnoge je izbunila ova košarica koja se pojavila u medijima, u javnosti proteklih dana. Moram priznati da i nas, naime, kako mi nismo javno objavljivali košaricu, interno je za svoje potrebe obračunavamo, tako se otvorio očito prostor i za neke druge košarice. Ova košarica je potpuno nerealna, nije uzela u obzir cijeli niz troškova
jer kad mi računamo košaricu, minimalnu košaricu za četveročlanu obitelj, cijelo vrijeme skrećemo pozornost da je to doista minimum troškova. Naša najsvježija košarica minimalna za četveročlanu obitelj za mjesec ožujak ove godine iznosi u grubo oko 6.800 kuna i njezina pokrivenost sa prosječnom plaćom je malo više od 79%. Ali radimo mi i onu realnu košaricu za tročlanu obitelj sa svim realnim troškovima koje takva obitelj ima i pri tome sa 1,5 mjesečnom plaćom kao prihodom, prosječnom plaćom kao prihodom, i tu se dolazi do iznosa od 10.900 kuna u trošku i na drugoj strani oko 8.100 i nešto kuna, gotovo 8.200 kuna pokrivenost, dakle što se tiče 1,5 prosječne plaće. Dakle, tu pokrivenost košarice još i pada na 75%. Dakle, ono što naši građani znaju to je da je realna pokrivenost realne košarice i manja od ove naše minimalne, jer ona cijeli niz troškova uopće ne uzima u obzir. Stanje je dakle i gore nego što te košarice pokazuju. Sad pitanje, koliko naših građana može se pokriti tu realnu košaricu, ovo od 10.000 i nešto? Vrlo malo. Mi neprekidno naglašavamo da je zapravo pravo umijeće kako to građani rade. Već godinama se građani odriču puno toga. Umirovljenici posebno, oni su pravi umjetnici u odricanju, ali jednako tako, nažalost, i mnogi zaposleni, a kamoli nezaposleni. Tako da ljudi godinama već daleko manje popravljaju u stanovima, daleko manje održavaju, daleko rjeđe mijenjaju kućanske aparate. Promijenili su higijenske navike, nije da se manje peru, ali bitno drukčije kupuju, bitno drukčije troše upravo na tome 2 za 1 plus 25% akcijske prodaje. Na kraju su odustali od kupovine odjeće i obuće, kupuje se puno rjeđe, kupuje se ciljanije i kad je sve to ostalo po strani, ostala je još i hrana. Kino i kazališta su također isparili izbog. Na kraju se u prehrani mijenjaju navike, tako da ljudi jedu bitno drukčije, bitno nezdravije, radi toga da bi mogli pokrivati one prve fiksne troškove koji se zovu komunalni troškovi i troškovi stanovanja i nažalost sve veće rate kredita koje ni jedna košarica, niti jedna statistika ne uzima u obzir, a velika većina građana ima, tako da je zapravo taj raspoloživi dio dohotka za mjesečni trošak manji nego što ga i jedna statistika uzima. Evo, kad smo sad spominjali hranu, pred nama je blagdanski stol, uskrsni stol. 500 kuna je neki izračun za taj uskrsni stol. Tako je, mi smo radili izračun, čak kad smo krenuli prema njemu, očekivali smo da će možda ove godine biti nešto veći. Međutim, prepoznali su i trgovci i na drugoj strani proizvođači, opskrbljivači, da građani žive izuzetno teško i praktički su različitim akcijskim prodajama na različitim mjestima uspjeli spustiti cijene, bez obzira što su u međuvremenu od prošle godine od Uskrsa na ovamo rasle na mnogim područjima. Uspjeli su u tim različitim akcijskim prodajama spustiti cijene na razinu da mi sad možemo govoriti da je ta nekakva osnovna košarica za četveročlanu obitelj za 4 dana od Velikoga petka do zaključno uskrsnog ponedjeljka negdje oko 500 kuna koliko je bila i prošle godine, s tim da se i ona još može sažeti sa nekim odustajanjem od nekih troškova, primjerice od 2 litre vina u rinfuzi ili od nešto sokova, od malo voća i slično. Ali istovremeno smo napravili i onu drugu koja bi bila sklonija tradiciji za nekoga ko si možda i to može priuštiti, pa će u toj košarici recimo biti bakalar, a neće biti na veliki petak srdela koja je po 10 kuna. Ta se košarica kreće između 1100 i 1200 kuna. Dakle, i jedno i drugo je zapravo priča koja ima dva kraja. Svjesni smo da u ovoj situaciji mnogima uskrsna nedjelja neće biti ništa drukčija od one tijekom cijele godine. Gospodine Sever, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vama.